Ja problema trenutno nemam, moj jedini cilj je da osvojim Zvezdana. To je to. A vaš cilj su vaša djeca i vaše psihičko i fizičko zdravlje. Na prvom mjestu. Šta reći? Pa to je, a to je istina. Izazvala sam. Ne, ja sam joj cilj. Ivana, ne, ja sam joj Ivana, cilj. Dobila si šta si htjela, okej? Okay? To je bila poenta. Da, pričali smo u pubu i vjerojatno će doći nekada naše vrijeme, pošto smo zaista smatram rođeni jedno za drugo, obzirom da smo oboje narcisi. Tu smo prvo, treće mjesto, ajde, manje bitno koje je ko mjesto. Tek sad ubacila u prvo. Zamisli kada budem ubacila u šestu, šta je? Ona će trči ovdje 10 krugova. Šta Miljane? Šta Miljane? Miljane, ja ti kažem, ako ti žena kaže da ima kući djeca koja gledaju to... A to ne, treba da razmišlja, nemam ja djete koja će vam djecu! A ne možeš ti reći na početku večeri, moj si pa nisi, moj si pa nisi! A... Djecu, nisi u pravu, treba stavio. Čovječe, pa nemam ja djecu da bi brinula o njima, što je vam? To trebaš, ti treba da brineš o djeci svoj kako treba budući. Što je vam, što ne zanimam, imam pravo da se osjećam kako ja ću, šta vam nije jasno? Šta nije jasno tako? Ne molim! Ne može da te pusti do dana! Očuvanju, što nije jasno! Što ti je? Pustite me, bre! Što te ufakilo, djeca? Očuvanju!